Dakle, htio sam tortu sa svojim omiljenim Skittles bombonima. Glavna stvar je ovdje ne štedjeti na slatkišima. Moram ukrasiti. Koliko god je moguće, usluga torte. Bit će tako šareno. A da slatkiši ne bi pali, napravit ću nešto drugo. Za to moram pripremiti tijesto. Uzmete brašno, mlijeko i jaja. I sada to dobro izmiješate. Gotovo! Idemo. Jedina stvar Samo ga preostala. dobro umjesite i izrežite na duge trake. Baš ovako. Pogledajte kako je prekrasno. Prekrit ću bombone s dobivenim trakama. I nakon toga kolač će ići u pećnicu. Kakav sam ja sjajan kuhar. Sada možeš uzeti pauzu. Ko posklizne dok kuha? Ovo je neodgovorno. Pa, kako ti se sviđa moja torta? Samo pogledaj kako je svijetla i glatka. Ali to nije sve. Želim da cijela torta postane svijetla i šarena. Za to mi treba sušilo za kosu, kojim ću otopiti boju Skittles bombona. Savršeno. Jedino što preostaje je Za Šveđane. prekrasno. Da! Samo još malo ovdje. Mislim da je torta spremna. Vrijeme je da je izvadimo. Siguran sam da će se Betty sigurno svidjeti ovo čudo. Nisam to trebao raditi tako dugo. Kako ti se sviđa moja oprema za skulpturu? Mislim da je to najbolja stvar koju sam ikada napravio. O da! Stani! Također moram kuhati. Baš, to čekam. Moramo hitno ukrasiti tortu slatkišima. Za to koristim i Skittles. Ali, s pištoljem. Idemo! O ne! Kako manipulirati time? Da. Mislim da je spremno. Prijatelju, vrijeme je da odabereš tko će biti pobjednik. Dobar tek. Sve su torte vrlo lijepe, osim Emine. Možda znači da je vrlo ukusno. Pa ne, obična torta. Da vidimo što me čeka u sredini. Pa, to je zanimljivo. I sasvim druga stvar. Vrlo ukusno. Pako. Jedini koji je ostao je kuhar. Seksi torta. Izgleda naravno nestvarno cool. Ima baš dobar okus. Volio bih pojesti svaku slasticu što prije. Nevjerojatno je ukusno. Zah, pobjedio si. Da, znao Trebala sam. sam pobijediti. Ovaj put želim tortu od lubenice. Ovo je vrlo zanimljiv izazov za moje kulinarske vještine. Nadam se da ću smislit način kako napraviti tortu od lubenice, od cijele lubenice. Znam sigurno da prvo treba ukloniti višak kore. Za tortu ću koristit meso. Baš tako. Tako je lako. Neće biti problema. Vidiš. Sada trebaš narezati lubenicu na takozvane kolače. Vjerojatno se neću toliko mučiti. S lubenicom je sve mnogo lakše. Dovoljno je prerezati je na pola i umiješati malo želatine unutra. Ali prvo moramo izvaditi pulpu. I tek tada dodaš malo želatine. Glavna stvar je učiniti sve vrlo, vrlo pažljivo. Ovako. Bilo je tako cool. Pa, razbit ću lubenicu dijamantnom sjekirom. Budi pažljiv. Prestani, sve leti okolo. Oprosti. Previše sam se zaigrao, ali ne brini. Lubenica je skoro gotova. Samo pogledaj kako je ovaj dio primamljiv.
Ali poslužiti Betty običnu lubenicu nije opcija. Bit će puno bolje ako lubenicu ukrasim raznim poslasticama. Onda će više izgledati kao torta. Samo pogledaj, marshmallowi su tako super i gumeni medvjedići. Jupi! To nazivaš tortom? To je patetično. Prava torta bi trebala imati više slojeva. Zato je važno obratiti pažnju na ovaj aspekt i zalijepiti Kreške jednu lobenice s posebnom kremom Kremu treba pazit. i... Isto Bilo bi tako. lijepo dodat malo boje. Moja torta će biti zelena. S dna i desno na vrhu. Odlične kombinacije boja za tortu od lubenice. Ne izgleda loše, ali ja imam spremnu moju žele od lubenice. Tako da nitko od vas ne bi pogodio kako napraviti kolač od lubenice. Naravno, Nije zato što je moja torta puno ukusnija. Ne samo da sam je obojila da izgleda kao prava lubenica. Također sam napravila oči, pa pogledaj kako je ispalo slatko. Betty, vrijeme je da izabereš koju tortu želiš. Hura, Emma! Što si radila samo zabijala bombone u lubenicu? To naravno zahtijeva trud, zar ne? A drugi su se potrudili mnogo više. Onda je okus tako. Probao sam bolje. Da vidimo što je šef Zak pripremio za mene. Torta izgleda zadivljujuće. Tako dobro, ali je li ukusna? Ova torta je jednostavno nevjerojatna. Ostaje samo probat što mi je moja voljena baka pripremila, a ta sudeć po teksturi, mislim da je žele. Tako smiješno. Juhu, bako, nadmašila si sve danas. Nadao sam se tome. Ovaj put pripremi mi tortu s lutkom. Mislim da će to biti zanimljiv izazov. Biće teško. Zapravo sve je mnogo jednostavnije. Zar nisi vidio? To sam ja. Imam ideju kako te utjeloviti, Betty. Na torti. S ovim voćem bit će vrlo lako. Koristit ću kiwi. I onda još više voća za ukrasiti moju voljenu unuku. Samo pogledaj. Tako sladak. Jedina stvar preostala. Je napravit kosu. I možeš poslužit. Zanimljiva ideja, ali uopće ne izgleda kao oni. I ja jako volim voće i bobice, ali prekasno je za razgovor. Vrijeme je da počnem raditi na torti. Zato ću prvo istegnuti ruke. Naravno, kakvo je to lice bez očiju? Trebate spavati. Držite oči i jedite tortu. Ovdje su moje oči od marmelade, a ove ću koristiti da stavim usta na njezino lice. Mislim da je preslatko. Jedino što preostaje je dodati malo kose i spremno je. izgleda odvratno. Kao strašilo. Prije nego Gotovo je, počnem Kenny. mijenjati oblik od... Tortu napravi okruglom. To sam riješila vrlo brzo. Sad mi treba lutka koju ću staviti u tortu. Torta će izgledati kao ogromna haljina od čipke. Samo trebam dovršiti. Naravno vrhnje. Naš također brisanje je svršeno za ovaj posao. Ali to je plastika. Nije jestivo. Prestani pričati sa mnom. Sa svojom tortom. Dakle, jedino što preostaje je uliti slatki sirup u poseban kalup, što će ga učiniti vrlo lijepim. Da, možda je ovo moj omiljeni trenutak kuhanja. Ali Voli to. kad netko tako pokaže svoju tortu, Samo nešto šarenih kuglica. Da, voila. Pa idemo. Sigurna sam da će ova haljina biti neodoljiva. Patty, dobar tek. Wow, oduševljena sam svakim kolačem. Ali počet ću s onim od bake. Njezin kolač izgleda nestvarno ukusno. Da vidimo je li to istina.
Da, tako je dobro. Ali nešto nedostaje. Emma, što si ti kuhala? Zašto ovaj kolač ima ovako strašno lice? Ne, definitivno nije kao ja. Nadam se da je ovaj kolač barem ukusan. Obično je bilo ukusnije. Dobro, ostalo je samo pronaći što je Zak skuhala. Wow, stvarno je najcool. Jer stvarno izgledam kao lutka. Pa, probajmo je li dovoljno ukusno. Ovo je nevjerojatno. Zak, čestitam na pobjedi. Tako cool. Pa da, bilo je lako. Volim gledati kulinarske izazove. Tako su smiješni. Želim još lubenice. Nema šanse. Ne to. Nemam više lubenice. Ne, sve sam pojeo. O, ideja. Mogu imati svoj kulinarski izazov. Idemo. Što? Wow, lubenice. Što da radimo s njima? Nema lubenica. Pripremi se za mene. Ti si u mom kulinarskom izazovu. Wow, gotovo je, Britney. Mislim da ću početi. Prvo, odreži vrh lubenice. Tako. Da, to je to. Došli smo do vrha lubenice. Treba je izmiksati uranjajućim blenderom. To nije fair. To nije fair. Baš sam kao kuhar. Wiley, moraš biti oprezan. Pokriven sam lubenicom. Relom. Ostala je u mojoj omiljenoj U redu, ruki. Klaus. Ovo su svi tvoji pokrivači. Ups, oprosti, bako. Ali gdje sam stao? Wow, ovo mi definitivno treba. Isto kao cijeli uređaj sa Skittles. Super je što su svi okusi podijeljeni. Želim koristiti svaki za svoju lubenicu. Da vidimo. Ako razumiješ moju ideju, imat ću žele lubenicu sa Skittlesima. Beba Britney voli Skittles i lubenice, pa zašto ih ne bih spojio? Stavili smo svaku vrstu Skittlesa u lubenicu. Spremno. A sada trebaš napraviti mješavinu želatine kako bi se sok od lubenice pretvorio u žele. Već sam napravio želatinu i ulio je u lubenicu. Kako da ga ohladim? Sve što trebam je u mom ruksaku. Wow! Točno! Miley neće imati ništa protiv ako posudim mentol mentose, zar ne? Mislim da nikada neće primijetiti. Svježi dah od mentol mentosa trebao bi rašladiti žele unutar lubenice. Wow! Odjednom sam postao hladan. Postajem... Imam li... Morski pas je opet smislio Također nešto. sam dobio ideju. Napravit ću medenu dinju. Bit će ukusno. Želim napraviti žele od hula fuba. Imam ga puno. A sada, evo takis jako ljutih čipsa. Imam ideju. Dat ću ih baki. Bako, želiš li probati? Ajmo probati. Ellen, Zašto je moj jezik? To je To je moja to. riječ. hvala. Zašto me peče usta? Gorim! O, da, bako moj. I to. Ne, to je... Trebaš me upozoriti na nuspojave slatkiša, Miley. O, bako, žao mi je. Ali želiš li čokoladu? Izvoli. Oprostim ti. Hvala ti na čokoladi. Sada pretvori bocu s Hubu Buba u lubenicu. I ispalo je odlično, bako. Što si smislio? Napravit ću lubenicu s čokoladom. Moj recept je vrlo jednostavan. Tako mi ga je baka kuhala. Trebaš narezati lubenice. Sad ih naravno treba probati. U redu, stavit ćemo čokoladni krem unutra. Dobro Ali za prvo, rastopit ćemo čokoladu. Zatim, kada je čokolada spremna, pripremit ćemo sve za nadjev. To je vrhnje, otopljena čokolada u posudi. Sad, sve maknite sa strane. I dok je čokoladna krema ispala ukusna, napunite lubenicu čokoladnom kremom. O, kakvo ukusno jelo za Britney. Probaj ga. Wow, toliko ukusnih stvari. Odakle da počnem? Oči mi bježe. Oh, tako je. Počet ću s ovom lubenicom. Što je unutra? Čokoladna krema? O, super. Volim to. Nikad prije nisam ovo probao. Što još ima? Da vidimo. O, točno. Lubenica žele i unutra je puno Skittlesa. To je tako super. Volim to. Idemo probati ovo. Ne volim koru.
doći do želea. Tako je ukusno s mojim omiljenim bombonima. Da vidim što mi je sestra pripremila. Wow, lubenica s tekućim želeom od žvakaće gume. Tako ukusno. Jednostavno nevjerojatno. Mogu napraviti balon od punjenja. O, baš je cool. Da. Odlučeno je. Miley pobjeđuje. Ozbiljan sam, ali stvarno sam se trudio. Mogu podijeliti recept, zaista je ukusan. Ne, neću. Želiš tjesteninu? Tako sam Više gladna. ne mogu mirisati. Mogu li pojesti Naravno, lubenicu? dušo. Pripremimo sve. Naravno. Koristit ću posebnu pastu. Ova dinja vrlo su velike i ukusne. Stavite sve dinje u okrugli oblik. Sada stavimo komadić sira u svaku. Ostaje još namazati vrh s malo paste od rajčice kako bi bilo ukusnije. Baš tako. O, već je tako lijepo. Ali pala mi je na pamet jedna ideja. Treba mi još sira. Želim naribati sir na vrh. I bake imaju svoje trikove, znaš? Vidi kako vješto moja vilica može naribati ovaj sir. Savršeno! Bolje nego ribež. Sada definitivno mogu staviti tjesteninu u pečnicu. U redu. Je li baka već sve pripremila? Odmah je očito da su amateri u kuhinji, a ja kao profesionalac pripremit ću tjesteninu za sve svoje stvari. Što više, imam provjereni recept od talijanskog prijatelja. Tijesto treba obojiti bojom za hranu kako bi postalo svjetlo i šareno. Želim napraviti svoju tjesteninu s kozicama. Beba Britani bi to trebala cijeniti. Sada tijesto treba razvaljati u vrlo tanak sloj. Izrežite obojano tijesto na jednake trake. Tako je. Odlično! Sada oblikujemo tijesto u tjesteninu. Već sam pripremio i razvaljao sloj običnog tijesta s razvučenim trakama obojenog tijesta na njemu. Sada sve razvaljamo. Baš tako. Hvala. Moj omiljeni valjak. S nadjevom imat ću škampe. Upravo tako. Naravno, sada moramo učiniti da ovo izgleda kao da je... Candy, pogledaj to. Zar nije lijepo? I tjestenina je gotova. Stavimo je na tanjur i umak u sredinu. Gotovo je! Jesam li vam nedostajao? Moja tjestenina je spremna. Oh, pogledaj kako je lijepo ispala dok sam je nosio iz pečnice. Skoro sam je sam pojeo, Wiley mali, što si napravio, pa moram prokuhati malo vode. I sada uzimamo instant rezance u njih. Ulijemo sve začine. I prelijemo sve kipućom vodom, ostalo je samo pomiješati i poslužiti Britney, gotovo je. O moj Bože, kako sve izgleda ukusno, gdje da počnem. Oh, pogledaj to, kao bomboni su, stavimo ih u umak i probajmo. Ukusni su, ali čekaj, ne. Ima grozan okus, ne sviđa mi se. Hajde da probamo što je ovdje, rezanci. To bi moglo biti ukusno, probajmo. Kako ukusno, super, ali je ljuto. Ah, ljuto, to je previše. Ne želim jest. Nema više ljute hrane. O, to izgleda ukusno, probajmo. Oh, moj Bože, izgleda skoro kao torta. Wow, miris je jednostavno nevjerojatan i tako rastezljiv i ukusan. Definitivno priznajem pobjedu baki, stvarno, ura, pobjeda je moja, tako sam sretna. Već sam završio s crtanjem. Sad ću ti pokazati.
Želim čokoladu. O, Bože! Super jelo! Konačno! Bit će mi drago napraviti čokoladu za svoju sestricu. Čak imam i prave kalupe. Ima oblik srca. Tako slatko. I stavimo M&M bombone u svako srce. I sada stavljamo marmeladu s pivom u svako srce. O, baš tako. Sada prelijem gazirani karamel preko vrha. Hajdemo popiti vilicu. Vidiš? Sada uli Nutellu u svaki kalup. Volim to. I Britney to voli. I sviđat će joj se moja čokolada. Evo malo Nutelle. I ovdje. I tamo. Još Nutelle. Sada sve šaljemo da se zamrzne u hladnjaku. Pogledaj moj slatki frižider. Vidimo se uskoro. Au, dušo, kako divno. Dobro si obavio posao. Uvijek sam znala da ćeš učiniti sve za Britney. Za početak, šaljemo različite čokolade u pečnicu, povećamo temperaturu i grijemo ih u pečnici malo da se čokolada otopi. Ovaj put ja ću nasjeckati bobice. Samo tako izreži svježe bobice. Jagode, borovnice, sve je tako ukusno i vrlo zdravo. Čokolada se rastopila. Izvadimo je. Sada koristi iglu za pletenje kako bi pomiješao svu čokoladu zajedno. O, vau, kako lijepo. Također je ukusno. Stavljamo to sa strane. 1, 2, 3, 4. Sada dodajte jagode i borovnice u čokoladu. Dobit ću ne samo ukusnu, nego i zdravu čokoladu s bobicama za nju. Super, sve je spremno. Pa, vrijeme je da vam pokažem kako stvarno izgleda ukusna čokolada. Pogledaj što se dogodilo mojoj. To je šuma tirkizna čokolada koju sam obojila prehrambenim bojama da lijepo sjaji. Nevjerojatno je. Pala mi je na pamet ideja da prikažem ocean i plažu na ovoj prekrasnoj čokoladi. Napravit ćemo neku vrstu pjene od valova bijele čokolade posute šećerom i dodati nekoliko školjki. Još par detalja i skoro je gotovo. Sada uzimamo drugu čokoladu i prekrivamo je maslacem od kikirikija. Pažljivo premažite svu čokoladu i sada pokrite drugom čokoladom i moja čokolada je spremna. Super! Skoro sam zaboravila na svoje čokolade. Sve imam spremno. Idemo na printanje. Ovo je moj san. Puno čokolade. Sve je samo za mene. Super! Počet ću s ovim čokoladama u obliku srca. Wow! Je li to kako karamela eksplodira? Odlično! Sad probajmo ovu čokoladu od bake. Skoro je kao tekućina. Wow! I s bobičastim voćem. Super ukusno. Da vidimo što ova ima. Wow, izgleda kao plaža. I također ima maslac od kikirikija u sebi. Obožavam ga. Mljac. Ali moram odabrati samo jednog pobjednika. Što učiniti? Ko je to? U redu, da, ova čokolada pobjeđuje. Najbolja je. Pobjedila sam Britney. Hvala. Ti si najbolja, jesi li čula? Najbolje. I to je glupo. Hajde da saznamo što Riki želi. Već sam gotov. Želim koktel. Želim prekrasan, ukusan koktel. Baka. Ovdje sam. Idem samo uzeti bundevu. Već znam što ću napraviti. Biće to najzdraviji koktel za moju unuku. Definitivno voli vitamine. Zato ću napraviti povrtni koktel i bundevu. I vrijeme je za malo mikseranja. Miješam. Uspjelo je, ali je malo čudno. I hvala. Super. Stani. Evo ti naočale. Hvala ti, dušo. Gdje sam stala? Odlično. Trebamo slamke i možemo to poslužiti Miriše tako, Franku. Baka. Pa, idemo dalje. Što? Pripremit ću izvrstan koktel. Ulijevam sve sastojke u blender. Marmeladna piva, Manta. To je ukusno.
Jesi li spreman? Moramo sve izmiksati. Krema. Pogledaj boje duge. Ulijevanje u čašu. A sada malo kreme. Oh, stvarno ne ide. Koristit ću ruke. Za dekoraciju koristim malo sirupa od jagode i bombone Nerds. Tako su svjetle i lijepe. Gotovo je. Sad je na mene red da kuham. Ovo šareno smeće treba ukloniti. Stavit ću svoje sastojke. Napravit ću svoj autorski koktel. Trebam samo svoje napitke. Uostalom, kemija rješava sve. Trebam samo nekoliko tvari za savršen koktel. Britney definitivno nikad nije probala nešto ovakvo. Vratio sam se. Ulijevam sve u svoju čašu u obliku lubanje. Wow, Srijeda, ti si pravo otkriće. Nemoj me ometati. Nema puno vremena. Već sam napunio čašu. Ostaje napraviti tajni sastojak. Miješam sve. Ups. Očito, to je bila loša ideja. Ali u redu je. Još uvijek sam živ. Dodajem tajni sastojak. Super. Brittany, možeš probati. Pospremi. Ponude su... želim isprobati ovaj. Noćna mora je čak mala. Fuj, kako je kiselo. I noćna mora. Srijeda, to je bilo previše. Što? Pomoć! Žao mi je, bako. To je jako loše. A sada želim probati ovaj. Izgleda tako ukusno. Tako veliko i šareno. Ne znam što se događa. Ne znam. Volim to. Definitivno mogu reći da je ovo pobjednik. Opa, pobjedila sam. Hvala, mala sestro. Ovaj put sam smislila nešto zanimljivo. Hoću rolade. Hoćeš li to napraviti? Pa, mislim da su svi spremni. Gdje da počnem? Ja ću prvi. Uzet ćemo nori. I sada malo riže. Stavili smo to na nori. I pogledaj što imam. Dodat ćemo neke svjetle boje. Oh, što je ovdje? Trebam ovo. Uf, sirovo je. Odvratno je. Što kažete na dodavanje avokada i manga? Ovo će biti tako ukusno. To je moj tekst. Da padnite me, bakice! Uspjelo je! Sve zamotam. On je to okrenuo. To je bilo nestvarno lijepo. Pa, i nadam se da je nevjerojatno ukusno. Nevjerojatno! Sada trebamo malo kreme, malo žute i bijele. To će biti ukusno i slatko. To je sirup od jagode i gotovo. Ovo je grozno. Dopustite mi da vam pokažem kako pravilno kuhati rolice. Zapravo, nema ništa teško. Trebamo rižu. Pravimo kuglice od nje. Dalje. Pogodila me vizija iz budućnosti. Učinit ću sve kako ja želim. Ovdje su neke lubanje napravljene od nori alge. Nevjerojatno. Idemo dalje. Raspoređujemo kavijar. Biće to oči mojih rolada. Ostaje dodati malo sira. Mogu nacrtati slatki uzorak paukove mreže. I naravno, crvena paprika. Poslužimo sve. Evo mog malog lijesa. Nevjerojatno. Stavljam rolice tamo.
I dodajem wasabi. O Gotovo. moj Bože, tvoji rolati su tako ukusni. Što bih trebala učiniti? Trebala bih to napraviti brzo. Glavne stvari su obično riža, riba, malo krastavca i sira. Neka promjena. To izgleda ispravno. U redu. Valjam sve. Pokazat ću ti svoj recept malo kasnije. To ne izgleda dobro. U redu. Što da radim? Neka razmislim. Dobro, evo mog kalupa. Napravimo rolat u obliku torte. Malo sjevernog rižinog sira. I dalje nastavljamo. U redu. Treba nam malo krastavaca. Malo ribe. Odlično. Malo špinata na vrh. I možemo poslužiti Britni. Jesu li svi bili zadovoljni? Nadam se da Britni hoće. Wow, toliko rolada! Wow, ovo je prvi put da sam ikada vidio rolat. Nepripremljeno je. Trebala bi probati. Nom, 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 nom. Sve je palo. Daska, sada su mi ruke prljave. Ako to nije ono što sam htio. A sada, pokušajmo ovo. Tako je. I krema na vrhu je slatka. Umočimo to u rozi umak i provjerimo okus. Hvala. Ukusno. Emmet, ide ti odlično. A što je ovdje? To je cool. Što je s okusom? To je samo riža. Dosadno je. Uopće mi se ne sviđa. Najviše mi se svidjelo Anino jelo. Opet. Dobar posao. Joj, ne mogu vjerovati. Opet sam sve pobjedila. Pitam se što Dish Baby želi ovaj put. To su kolačići. Džem je prekrasan. Bird. Hoće li naši junaci moći skuhati to? Svi su se složili. Super, mogu to napraviti. Prvo ću pripremiti tijesto za kekse. Trebam brašno. Sipam više. To je glupo. Više ti ne treba brašno. Razbij jaje. Razumiješ? Što? Da, sad trebam uliti malo mlijeka. Punim ga. Sipam malo šećera. Slatko. I sve što preostaje je pomiješati sve. Tijesto postaje previše rastezljivo. Doviđenja, Teško gospodine. je. I pričekaj malo, treba ti još. Sada mijesi tijesto rukama. Pogledaj to! Kao sluz! Izvaljajmo ga valjkom. Ispalo je jako dobro. Sada izrezujem kolačiće u različitim oblicima. Imam leptire. To je super! Stavljam sve u pečnicu. Trebam da mi se kolačići ispeku. Pitam se na koliko stupnjeva bih trebala postaviti. Ne znam ni... Ne, to je maksimum. Sjajno, zabavno. Super. I nemoj me gnjavit. Tražim recept za najukusnije kolačiće. To mi odgovara. To je upravo ono što želim. Trebam kakao. Srijeda, hoćeš li podijelit? U redu, odlično. Naravno. Bako. Samo ću dodati ostatak. Hvala, draga. Gdje je sav kakao? Srijeda? Pa dobro. Uzmi čokoladu. Nije ništa lošije od kakaa. Razbit ću male komadiće čokolade u svoje tijesto za kekse. Trebalo bi biti dobro. Pokušao sam čekati minutu. Dodaj, U redu. miješam sve. Gore. Keksić. Korbin? Da. Nemoj to dirat. Kao sve što on... Trebaš postaviti svoj krevet. Idem. Postavite temperaturu ovako. Čekanje.
O čovječe, u redu? O moj Bože, a ove su stvarno crne. I to pa, ovo je tvoje. Ali zašto su tako crni? To je noćna mora. Moji keksi su izgorjeli crveni. Tako sam tužna. Ne znam što da radim. Oh, ti si genijalac! Jedan problem je riješen. Stavili smo kekse u košaru. Malo mlijeka i gotovo. Napravit ću najukusniji kolačić na svijetu. Moram otopiti malo čokolade. Stavit ću kolačiće na ražanj i umočiti ih u otopljenu čokoladu. Ovo će biti ukusno i prekrasno. Posipam ga šarenim mrvicama. Sve će biti ukusno. Odlično. Moji kolačići su spremni. Zaostajem. Vrijeme je da napravim kolačiće. Donesimo malo vatre. Sada mjesimo sve u mrvice. Bit će to slatki čokoladni biskvit. Sada dolazi malo šlaga. Nevjerojatno. Sloj marmeladnih crva. Još jedan sloj tučenog vrhnja. I malo čokoladnog sirupa. Ovo izgleda nevjerojatno. Sada trebamo malo Oreo keksa. Uklanjamo jednu polovicu. Napiši pa počivaj u miru na filu. I sada umetanje u jestivu zemlju. Par slatkih kostiju i lopatica za iskopavanje crva. Spremno. Britney, možeš probati. Hej, ti, dođi! Vau! Kako je sve ukusno! Što je ovo? Ne izgleda kao kolačići. I tu je lopata! Izgleda kao groblje! Probaj! Ukusno! A što je? Bio sam ovdje. Leptiri su tako slatki! Želim to probati! To je odvratno! Da su otkrivanje! Ovo su izgorjeli! I sakrili su to pod čokoladom! I onda, jesi li to bio ti? Je li to šala? Isprat ću to mlijekom! Oh, keksi! Izgleda kako sam to naslikao! I tu je čokolada! Ali što da izaberem? Sreda je pobjedila! Oh, moja pobjeda je bila očita. Dečki, hitno se moramo sakriti. Ja ću se pretvarati da sam lampa. Vidim te. Vraćamo se odmah. Hej, Mike je tako smiješan. Dobila sam ideju. Sakrit ću se ispod tepiha. Super! Jane! Povuci to natrag. Idemo. Što? Što to? Nikada nećemo pobjediti. Žao mi je, Nicole. Prekrasna perika. Kladim se da ću... Definitivno izgleda i više kao Grimp. Mama, Kao sada. pogledaj to! Pretvarat ću se da sam baka. To je zabavno. Grimp! Laku noć. Mike! Pa! Ups! Odlazi odavde. Ive! U redu! Pa sad ću se pretvoriti u baku. Neki detalji nevjerojatno. Pa tko je sada baka? Wow! U redu. Da, znam. Izgledam nevjerojatno. Stvarno je odlična ideja. Sakrit ću se iza kauča. Bilo je preteško. Drugo mjesto. Velike biljke.
Pitam se, hoće li me baka primijetiti ako se prerušim u veliku biljku? Evo nekih listova. Nitko me sada ne može vidjeti. Nicole? Golicanje! Idem u... Hej! Makni se, Mike! Nemoj me odati! Dobro, sakriću se iza zavjese. Gdje si pobjegao? Da vidimo! Nema nikoga ispod kauča! Što? Što je to bilo? Ovo je čudno! Hvala! O, lišće pada dolje. Slijedi me. Slijedi me. Moramo zaliti ovo mjesto. Hvala! O ne! Ha! Imam te, ljepotice! Pronašao sam te! Dakle, za naš drugi video, svi znamo kako uplašiti mamu. Gdje su? Tko su ostali? Ima auto. Ima film. Sumnjivo plače i Snickersi vire van. Imaš li tijelo? Hvala! Znam! Hej! U redu? Ja sam. Spaši me! Hajde. Hajde, idi na kauč, Rubblemate. Ja sam si mlada djevojka! Nevjerojatno! Tko voli plesati? Obožavam plesati! Što? Ups! Za malo su me uhvatili! Baka je na lusteru! Što? O moj Bože. To znači da smo spašeni. Trčimo i sakrimo se u drugu sobu. O Bože! O, glava mi! Čekaj, i onako ću te pronaći! Gdje se mogu sakriti? Hvala. Znam! U ormaru je puno odjeće. Pretvarat ću se da sam vješalica. O moj Bože! To je loša ideja. Možda iza kućice za lutke. Da. O, i ti me možeš vidjeti. Pričekaj trenutak. Ogromna krevet stolica. Sakriću se u njoj i neće me ovdje pronaći. Učini to. U redu. Hura! I staću iza ovih polica. Evo alata. Baka će me primijetiti. Možda ispod pokrivača? Hvala što ste gledali. Ne. Znam! Hajdemo se uvući u medvjeda. To je genijalna ideja. Pozdrav svima. Sada me ne možete vidjeti. O, baka se približava. Znam! Mi smo najbolji. Što? Papa! Tko se skriva u ormaru? Odlučili su trenirati baku. Neću te pustiti da pobjegneš. Što se događa? Hvala. Idemo dalje. U redu. U redu. Oh, ona je vrlo... Što je to bilo? Čujem nekoga! Isuse! O, dragi! Stolica se pomiče! Poludjet ću! Što misliš, Purica? Žao mi je. To smo mi, bako! Čega se bojiš? Ovdje smo! Da! Oh, to je to! Ne možeš se zauvijek skrivati od mene! I onako ću te pronaći i kazniti! Spreman. Upa! Pogledaj to! Toliko vrsta! O, ne možemo ih jesti. Pa, znam! Pe, pozovi u tablicu! I zaveži mi bradu tamo.
Čekaj minutu! Gah, bucure! Stavite to nazad! Požurite! Ona već dolazi! Ha! To je Pentable! Što? Što se događa? Ljeto. Točno! U hladnjaku zauzet! Zatvori vrata! To ne! Da razmislim. Bog, potraži drugi nož. U redu. Trebam li se sakriti gore? Ne mogu stati tamo. Pričekaj trenutak. To je sve što ćemo učiniti. Tko je taj čovjek? Ovo je mjesto prazno. Savršeno. Wow. Pa, ja sam... Pa. Gdje si to sakrio? Tome. Nisam ovdje. Hvala. U redu. Izgleda kao večera. Ko je spreman? Imam te, prijatelju. Izađi. Tako je vruće. U redu. Čekanje nakon trčanja. Mijenjam se s Ja i tobom. hladne kuke. Ali trebam uzeti jedan... Što? Čekaj, što? Ne razumijem! Je li to moja mašta? Izlazi, djevojko! Prije nego što se pretvoriš u ledenicu! Laku noć. Tvoj je red. Super. Što je ovo? Trag bombona vodi me prema... Idemo. Pomakni Malo se! da se- Pogledaj mjesto! Nisam ja! Izađi! Kako možeš tako igrati s bakom? To je... Ove šale, čovječe! Ne znam. Ne. Mestersi su opet na dijelu. Fuj, ovo smeće smrdi. Staviti ću ovu žarulju u garažu. Jadna stvar. Što? Čekaj. Čekaj malo. Moramo ga odspojiti iz svjetiljke. O moj Bože, jesi li ozlijeđen? Laku noć. Možeš li nas čuti? Halo, slijep sam. Hvala Bogu. Požurimo brže. Iste sam boje kao kanta za smeće, što znači da me baka neće primijetiti. Jane? Maria? U redu? Tko je ugasio svjetlo? Svjetlo je ovdje! Pogledaj, jako mi je žao. Kej, ja sam to prvo vidio. Ne, ja ću se tamo sakriti. Izgubio si? Još jedan. Što radiš? Boljelo je! Dobra ideja. Sakri se u cijev. Sad ću se nasloniti na zid. Nitko me neće pronaći. Uzmi svoje zglobove. Ne smeta mi mala gužva. Savršeno. To? Što se dog... Budi tiho. Vidimo se. U redu. Šutjet ću. Uf, pogledaj torbu. Kakav smrad. To je prava noćna mora. Ali nema vremena. Već čujem bakine korake. Glavno je da me ne čuje. Ovdje žive neki dečki. U redu. Savršeno. Da! Pa izađ. Oboje ste se poskliznuli na to! Kora od banane? Tko je razbacao sav otpad? Bože dragi! Zalijepio sam se za Halo? vrijeme. O, da! Trebam tvoju pomoć! Dečki? O, čekaj malo! Izgledam kao zvijer. Žao mi je. Da, točno!
Uzmi ovu staru smeće, molim te. Eto ga! Što? Čekajte, mladići. Dođi ovamo, Jane. Ne bježi više od bake. Ispričajte me. Hvala. Što radiš? Ne možeš tako plašit baku. Opet vruće. Baka je skoro pala u nesvijest od straha. Oni su u zabludi. Uzmi cijev. Zašto čekam? Pok-poku. Pomoći ću. Izlazi. Što misliš da radiš? Što? Bako, oprosti nam. Mi smo krivi. Volimo te jako puno. Što to? Ups, odlazimo. Želim slatki žele. Stvarno ga volim. Je li to sve? To je lako. Trebat će mi boca moje omiljene sode. Fanta je prilično prikladna. Jednostavno je obožavam. Hajdemo prvo probat. Tako ukusno. Zatim će se koristiti med, koji također obožavam. Tak slatko. Ovo je prvi put da vidim Hani pijano. Kajde, Quentine, nemamo više ništa. Kak to? Stvarno? Samo jedna kap, ali to je u redu. Mogu li pronaći med negdje u šumi, zar ne? Evo me. Pa, nadam se da mi pčele neće htjeti uzvratiti. Što? Ne! Odlazi, molim te! Samo želim tvoj med, to je sve! Jedva sam pobjegao. Glavna Donio sam stvar ovu je da sam košnicu još ovdje. uvijek donio... Vau! Ima puno slatkog meda. Jedino što preostaje je pomiješati ga s fantom. Da, više mi ne treba ta košnica. Sve što trebam je vidjet Oblikuj ovu stvar. i uzet ću malo želea. Pa, stavi ga u hladnjak dok se ne zamrzne. Dok mogu, planirat ću mobitel. Pa, mislim da ću napraviti žele od bobica. Da bih to napravio, stavit ću svježe bobice u veliku bocu. Ali, naravno, nije to sve. Stvarno mi se sviđa Quentinova ideja s medom, pa ću napraviti isto. Samo prelite med preko cijelog... Bobice! To će sigurno biti jako ukusno. Umorna sam. Skoro sam napravila najukusnije žele. Što svi ljudi na planetu vole? Naravno Skittles. Zašto ne usrećiti Emily želeom s ovim ukusnim bombonima? Za to, samo trebam napuniti bocu ovim slatkišima. Naravno, raspoređene po bojama, zato što... Na taj način je puno ljepše. Plava će biti sljedeća. I vidjeti sve boje duge, sada trebate pripremiti bazu. Da biste to učinili, otopite šećer u kipućoj vodi. Zatim izlijte dobivenu tekućinu preko... Skittles bomboni. Nevjerojatno. Ima li padova? Samo nemoj propustiti. Ne. Da ne bismo išli... U hladnjak mogu koristiti tekućinu. Dušek! Što je ovo? To je cijela stvar. Vjerojatno radi stvarno dobro. U redu, osvježio sam se. Zato ti to treba. Hvala, šef. Gotovo smo, dobar tek. Wow, napokon puno želea je sjajna ideja. Volim to vrlo ukusno i slatko. Previše, rekao bih sada. Hajde da probamo bakin žele. Izašla je iz bobica. Samo ih istisni. Jednostavno je nemoguće. Dakle, ne trebam takav žele. Radije bih uživao u želeu od Skittles bombona. To je briljantno.
Možda je ovo najbolji predstavnik svega danas. Wow, volim to. Ovo je pobjednik. Zaista? Nije bez razloga da se toliko trudim. Ovog puta želim veliki Oreo. Kao ovaj. Hoćeš li to napraviti? Lako. Prije svega, trebam Potrgala mjesto se. gdje držim svoje zlatne rezerve čokolade. Kao milijun. Kad bi barem znao kako to miriše. Nevjerojatno je. Smrvit ću ovu čokoladu Sićušni kvadrati. nakon čega ću je Ej, rastopiti. pogledaj. Jer trebam tekuću čokoladu. Skoro gotovo. Savršeno. Idemo dalje. Spreman? Kako je vruće. Ali ja sam profesionalni kuhar. Definitivno mogu podnijeti ovakve gluposti. Trebaš! Moram sada izliti čokoladu u Osjeća se kalup. kao da- Oh ne! Kako je bolno! Super vruće. Ma daj, kako su to zvali? Poučavanje Mary Squall. Morate koristiti malo pletenja. Gotovo je. Osim To je što je moj- sve mnogo jednostavnije, uzimamo uobičajenu lutku i svijemo s koko, nakon čega sve to dobro umjesimo i oblikujemo male kuglice. Samo tako. Ah, pogledajte ove ljepotice. Haha, savršeni okrugli oblik. Sada stavljamo ove kuglice u pekač za vafle, gdje ih dobro pritisnemo. A sada pogledaj ovu ukusnu vaflu. Jednostavno savršeno. Quentine, što ti je smiješno? Jako je smiješno. Postoje obične ori... Zašto kuhati nešto kad ih možete jednostavno uzeti? Steve, previše ih je. Jednostavno se ne mogu suzdržati da ih ne isprobam. Samo želim požurit. Samo jedan, u redu. Ostali su za Emily, zar ne? I okus ove kreme Umro. Savršeno. Možda još jedan. Tako dobro. Dobro. I još jedan. Sviđa mi se. Imam naravno ne baš Oreo, ali nešto mi govori da će se Emily oduševit mojim Oreoima. Umjesto uobičajene kreme, svi vole maslac od kikirikija. Izgleda loše. Savršeno. Papa, imam svoju čokoladicu spremnu. Unutra ću sakriti sloj kreme. Savršeno. Ukrasit ću kolačić istom ružičastom čokoladom. Kako bi izgledalo više kao klasični Oreo. Savršeno. Još jedan komad i gotovo. Quentin, previše se igraš. Hoćeš li prestati jesti? Jesam li pojeo sve? Koji užas. Volio bih kako to. I čime sam zamijenio sladoled koji sam pojeo? Pa, barem su ostali keksi. I Nutella. Tako ukusno. Ostalo je samo staviti to između keksa. Samo ću sve namazati tamo i zatvoriti s drugim. Spremni smo. Dobar tek, Emily. Wow. Kakva velika čokoladna keksa. Želim ga pojesti što prije. Što? Baš savršeno, ali... Čekaj, zašto ne mogu uzeti još jedan zalogaj? Previše je tvrdo. Ne želim više pokušavati. Što je ovo? Izgleda da je baka napravila. I unutra je maslac od kikirikija. Ukusno! Međutim, to uopće nije Oreo, pa... Što je ovo? Wow, ima ružičasti nadjev i rasteže se. Wow, mogu čak napraviti balon? To je nevjerojatno. Kvintene čestitke na pobjedi. Stvarno? Pojeo sam kremu i pobjedio u rundi? Ovaj put želim nešto ozbiljnije. Preciznije, želim pojesti sendvič. Mogu to lako učiniti. Uzimamo sve najukusnije stvari, džem od jagoda, nutellu i Klikni čokoladu. na lice. Naravno, prvo ih trebaš otvoriti. Razgovarat ću kasnije. Međutim, nešto ne funkcionira. Quentine, možeš li mi pomoći? Lako, bako. To je tvoj džem od jagoda. Obožavam ga. Moram ga pojesti više.
Ma daj, trebam to za sendvič. Vrati mi ga. Dobro, vratit ću ti. Morat ćemo napraviti čokoladni sendvič. Pa, to je dobro. Također je jako dobro i jako ukusno. Moraš preliti čokoladnu bazu na kruh i dobro je razmazati. Zatim pokrij drugom kriškom i nacrtaj nešto slatko na njoj. Na primjer, njuškicu pande. O, pogledaj to. Je li slatko? Osim toga, Emily je tražila običan sendvič, a ne slatki. Počet ću s sirom. Prvo, treba ga zarolati u oblik štapića. Savršeno. Zatim, treba dodati boju. Što je više boje, to je efektnije. Na kraju trebali biste dobiti puno hrpa šarenog sira. Upravo s njim Posuću kruh nakon što možeš dobiti pokrijemo mnogo sendvič boja. drugim komadom. Savršene boje. Zatim će se koristiti tako mala pećnica. Peći će sendviče za nekoliko sekundi. Spremno. Sve što je ostalo. To je prekrasni surf. I naravno, na listu salate. Vidjet ćeš. Moj zabrinuti Jesi li je spremna? ljepši. Što? Ne znam što da radim. Napravit ću sendvič od čega god nađem. Nije mi važno. Glavno je da bude tu. I zagrijat ću ga glačalom. Je li tako? Gdje je? Evo ga. To je brži način. Vruće je. A što onda? To radiš već dugo, a ja imam sve spremno za trej. Što? O ne! Spalio sam kruh. Žao mi je, Emily. Da, neću ni pokušati to. Radije bih Izgleda sendvič od odvratno. kuhara. Osim toga... To je super cool! Wow! I kako se sir rasteže. Volim to. Probajmo. Tako ukusno. Volim ovaj sir. Pa jedino što preostaje je probati slatke sendviče od bake. Izgledaju najbolje. Kako je to ukusno. Bako, nevjerojatno je. Volim to. Da, čestitke na pobjedi. Pobjedila si. Znala sam da će ti se svidjeti, unuko. Daj mi naočale ovdje. Želim krofnu. Hoćeš li napraviti jednu? Da vidimo. Da, hoću. Spreman sam. Rado bi napravio ovu krafnu za tebe. Prvo, uliću tijesto u ovaj uređaj za krafne. Dobro, napunit ću sva mjesta. To je to. Savršeno. Sada ću ga zatvorit i pričekat malo. I napravit ću savršene šarene krafne, jer su obične krafne tako dosadne. Moje će biti najšarenije, najzabavnije i naravno najukusnije. Sigurno ću pobijediti u ovom izazovu. Kakav si ti dobar tip. To je sjajno. Uspjet ćeš. Hvala. Ali što je s tobom? Naravno, crni krafne su najukusnije, ali nešto nedostaje. Naravno, ukusan umak. Kent, pomozi mi s ovim. Hajde. Dobro. Kakva noćna mora? Bojim se toga. Daj mi zdjelu ovdje. U redu. Sada imam mjesto za uliti umak od jagode. I sad ću iskoristiti ovo. Biće prikladnije tako ukrašavat krafne. To je ono što trebam. Moramo ih razveselit. Što je to? Koji je taj? To je samo umak od Preplašio jagoda. si me. To je bilo smiješno. Sada ću ukrasiti svoje krafne umakom i najukusnijim preljevom. Dekoracija je jednostavno briljantna. Prekrasni su i ukusni. Neki jezivi. I moje prekrasne krafne su spremne. Rasporedit ću ih i posuti šećerom u prahu. Ovo je tako klasično. Vrlo ukusan recept. Da, ovo je ono što trebate. Pogledaj, vrlo dobro. Izgleda dobro. Teta,
Pogledaj moje krafne. Ispratit ćemo vas van. Vrlo lijepe krafne. Samo trenutak. Želim ih posuti mrvicama. Ne otvara se. Što? Penny? U redu, posipat ću ih ovako. Da, ova kombinacija je najukusnija. U redu, draga. Živjeli. Ukusno? Ovo je vrlo zanimljiv donut i smiješno je, probat ću ga. Prilično je ukusno, bilo tako dobro. lijepo, sviđa mi se što ti treba. I ovi tako jednostavni, mislim da ću probat sljedeći. Puk. Wow, ovo su dugine krafne. Kako dobro mirišu. Kako ukusno. Sve krafne su ispale dobre, ali koje odabrati? Naravno, ove! Jako sam sretan. Kako se ovo otvara? Želim tjesteninu. Pripremi mi je. To je kao kipuća voda. Tako ću brzo pripremiti najukusniju tjesteninu. To je gotovo to? Imam da ja- ovdje. Vjerojatno je vruće. Ruka ovdje. Sada ćeš mi pomoći saznati je li voda prokuhala. Ne. Hvala. Vidim da je prokuhala. Natuknica. Jesi li izgorjela? Ne. Bilo je jako vruće. Dakle, voda je spremna. Što ćeš učiniti? Mislim da ću sama napraviti tjesteninu. Prekriven sam brašnom, ali to je u redu. Čak je i zabavno. Tako je bolje. Stavit ću brašno na dasku. A sada ću napraviti pravu domaću tjesteninu. Obavezno dodajte jaja, sol. Sada ću zamjesiti ovo tijesto. Naravno, nije lako, ali će biti vrlo ukusno. Imat ću najneobičniju tjesteninu. Napravit ću pojedinačne komade i naravno dodat ću nešto ekstra. Dodat ću boje. To je to. Imat ću tjesteninu u svim bojama duge. Najljepša lila tjestenina. Sada ću oblikovati komad. Imat ću nekoliko ovih. I sada ću ih izrezati na male komadiće i naravno koristiti ribež. To će im dati oblik. Pa, tjestenina ide u tavu. Tako si dobra. Kakva pametna djevojka. Tako da je moja tjestenina prilično gotova. Onda vjerojatno treba dodat malo kečupa. Ne vidim ništa. Moje naočale. Je li to ipak kečup? Ili ne dotaknuti. Trebamo iscijediti više. Ako, dopusti mi da ti pomognem. Moramo ga otvoriti. Drži to. Mislim da sam sva umazana kečapom. Da, definitivno je kečap. Moramo biti pažljiviji. Ne smij se. Napravila sam svoju tjesteninu. Ups. Zapravo, ovako je mnogo bolje. U redu. Već je gotovo. Sad na tanjur. Nešto očito nedostaje. Ne možeš? Meni. Mal će uljepšati svoju tjesteninu. Tintu sipe je ono što trebam. Kao nikada prije čuo. Učinit ću svoju tjesteninu sjajnom. Daj vi sad svojona prekrasac tjestenina. To je ono što treba. Jedino što joj nedostaje je crveno. Dodaj malo kečapa. Prelit ću ga odozgo. Tako lijepo, prijatelju. Biće još bolje sledom. Što je? Ona je kao i uvijek. Imam ovakvu šarenu tjesteninu. Samo je želim pojesti. Probaj, Jill. Ovo je čudno jelo. Moram ga probati, ali iskreno, ne želim. Ne izgleda ukusno. Odvratno je. A ovu tjesteninu želim. To je ukusno. Ukusno. Volio bih pojesti ovu tjesteninu. Ovo je ono što trebam. Tako je lijepo.
Obožavam ovo. To je pobjednik. Hura! Eto ga! Pobjedio sam vas. Hvala. Moramo se pripremiti. Želim piće. Ukusno i slatko. Pijetlu, jesi li spreman? Spreman sam. Što je tamo? Hvala. Oh, imam to. Trebam li počet? Dobro, U redu. uzet ću vrlo lijepe, ali kisele bombone. Oni će mi pomoći da provedem svoju ideju. Dakle, ići ću. Stavite ih u Bit će trgovački šareno centar. čudo. Uzeo sam ih jer su tako lijepi. Oh, gotovi su. Pa, dobro, na sredinu ih i stavit ću ih u pečnicu. Želiš li to učiniti? Bit će potrebno malo ih zagrijati. To je to. A sada je vrijeme da ohladim svoje jelo. Izvadit ću ga iz kalupa. Kakva ljepota ispada. Oh da, prekrasna žvaka, ali prilično kisela. Sad ću ih uzet. I naravno sortiraj. Jedan zalogaj bojeće. Bit ću još ljepša na taj način. Ha? Kako ti se sviđa ovo? Što je to? Dodat ću M&M's u piće i naravno napuniti ga Spriteom. Kakav ukusni koktel. Biće još ukusniji s vrhnjem. To je vrlo cool. Jer će biti ukusno i prekrasno. I male slamke. To je nešto nevjerojatno. Napravit ću mojoj unuci vrlo zdravi koktel od celera. Uzet ću cijeli. Mislim da mogu to napraviti. Ma, hajde! To je odvratno. Vjerojatno joj se neće svidjet. Pa moj najzdraviji koktel za unuku je spreman. Lijepo, hvala. Toliko vitamina! Na vrh stavi grančicu celera i slamku. Vrlo je cool. Ruka, čaša. Uzet ću pravu čašu i naravno premazati jagodnim sirupom. Što bi ovdje trebao natočiti? Možda će biti Sprite. Naravno. Dodat ću boju. I sve to promiješati rižinom s slavom. Savjet pomoć. U redu. Kako si me opet prestrašio? Čim ga uzmu? Ruko, požuri. Super. Hvala, Ruko. Krema je baš kako treba. To je vrlo slično mozgu, ali za najbolji učinak izlit ću crveni sirup i staviti oko i pauka na vrh. To je ukusno, savršeno. Svatko ima različit ukus. Probaj moj. Kako lijepo! Isprobat ću ovaj koktel. Oh, jako je dobar. I ukusan. A ovaj ne želim jesti. Čak probaj Kako ovo. ukusno. Ja ću probati ovo. Ukusno. Ostao sam bez čaše. Piće je vrlo ukusno. Još uvijek je tamo. Hura, Imat ćemo još ponovno sam jednu. pobjedio. Tako sam sretan. Što je sada? Sada želim salatu poput ove s krekerima. Naravno, nema problema. Uhvatio sam te! Uzet ću ovo drugo, molim. I svakako ih potrka. Bro. O, što mi nudiš? O, hvala! Ali nemoj više tako igrat. Trebam ove zelene listove. Tak su zdravi i ukusni. Biće to divna salata. I prekrasni Ovo je... pidops. Također ga treba izrezati na komade koji su baš odgovarajući za salatu. Sada ću pobjeći. Lijepo sam posložio. Radim Cezar salatu. Pa će mi trebati i rajčice. Još nema dovoljno krekera. Krekeri su ono što vam treba za ovako divnu salatu. Još malo sira za puni okus. Vrlo divno. Sada sam spreman. A ti? I nalazim se usred svega. Iskoristit ću tako smiješne kalupe.
Izrezat ću prste od krastavaca, rotkvice i paprike. Da, tako je lijepo. I stavit ću ih na štapiće. Imaću salatu na ražnjićima. Baš kako treba. Kako lijepo. Radije ne bih pitao Kako tebe. zabavno. Sada ću napraviti buket. Ispao je divan, ukusan salatni buket. Pomiriš? Super. Uopće nije smiješno. Oh, crvena paprika. Baš je dobra. Sada ću te narezati. Trebaš ukloniti sjemenke i staviti salatu umjesto njih. Narezat ću krastavac na kriške. Volim lijepo. I napravit ću vrlo lijepo smiješno lice koje grize. Možda. Predivno postavljeni čudovišni salata na tanjuru. Imam sve spremno. Jupi! Toliko zabave! O, štapići! Zanimljiva salata. Da budem iskren, nije baš ukusna. Što bih još mogao jesti? Kakvi su to komadi? Što je to crno, ha? To je maslina. Ima grozan okus. Kakva je ovo salata? Oh, da. To je to! Pobjedila sam! Ja sam izvrsna kuharica!